Neće vam se svidjeti vijest koja stiže. U tjednu kada se mnogi spremaju pojesti barem 50 čokoladnih jaja i 3 do 4 čokoladna zeca, doznajemo da bi čokolada mogla opasno poskupjeti. Cijena kakaovca od kojeg se čokolada radi već je od početka godine najskuplja u posljednjih 50 godina, a sada se popela na $8.500 po toni, pa proizvođači diljem svijeta najavljuju poskupljenja. Hoće li poskupjeti i kod nas, u gorkoj priči Ane Trcol. Ono što je nekada bio toaletni papir postala su jaja, a najnoviji simbol poskupljenja mogla bi biti čokolada. Jaja, zečevi, kolači, Uskrs dolazi, a sigurno ste već čuli da je kakaovac poskupio. Cijena čokolade viša, gramaža je već odavno manja. Ja to stalno pratim, njima i dosta poskupljenja. Stalno je poskupila i smanjila se ona gramaža, to je malo triki, jel da? Sad je 80, negdje čak i 75 sam vidjela, da. Je. A je, pa poskupila je, da, definitivno. Uvijek kupujem u stvari različite, one koje su na akciji ili ne znam šta, pa kupim čokolade. Kako će se cijene kakaovca odraziti na čokoladu, upitali smo u ovoj proizvodnji. Mala tvornica u Križevcima ima 40 zaposlenih, a preko pola su osobe s invaliditetom. Strojevi su tu za termičku obradu, ali sve ostalo radi se ručno. Kakaovac je jako poskupio, ali obzirom da mi kupujemo gotovu čokoladu i da imamo ugovore sa dobavljačima koji nas pokrivaju još neko vrijeme, mislim da još ove godine smo mirni što se tiče same cijene naše sirovine. Danas, sutra, kad utrošimo ove ugovorene zalihe, onda ćemo i sami se morati suočiti sa ovim poskupljenjem i što ono donosi. U posljednjih godinu dana cijena kakaovca je naglo porasla. Sada tona košta više od $9.000, dok je lani bila ispod 3. Dio razloga je loš urod u Gani i obali Bjelokosti, zemljama zaslužnim za oko 60% svjetske proizvodnje. Očekuje se pad od čak 30% u odnosu na prošlu godinu i povećava se, a s druge strane se potražnja snažno povećava. Do prije 100-tinjak godine čokolada bila hir zapadnog svijeta. Međutim, danas je čokolada globalni proizvod, potražnja se povećava, naročito iz mnogoljudnih zemalja, a nema dovoljno proizvodnje. Neke čokolade već sada plaćamo skuplje nego lani. Primjerice, domaću mliječnu čokoladu koju ste prošli Uskrs platili 80 centi, ove godine je to 89, što je oko 11% više. Uvozna čokolada bila je ispod eura, sada je narasla za 45%. A i tamna čokolada koja je lani koštala €1,72, danas je narasla na gotovo 2 eura ili 16%. Uz to se dogodila druga situacija, a ta je da je kakaovac roba kojom se mešetari na burzama, koja se prodaje najviše na londonskoj i na njujorškoj burzi, i tu je došlo do jako kuplja špekulanata koji su kupili opcije i na taj način još dodatno potisnuli cijenu u vis. Sve ovo znači skuplje čokolade za sve nas. Veliki domaći proizvođači već su najavili, kako se to lijepo kaže, korekcije cijena za 10%. U mom mišljenju najveći je problem kod onih jeftinijih vrsta čokolade, zato što se tu gleda stvarno svaki cent. Mi isključivo koristimo najfiniju belgijsku čokoladu koja je već u startu skupa, tako da ona bitno neće promijeniti konačnu cijenu. Maja, Azteci su stvarno koristili zrno kakaa kao novac i cjenika što ste mogli kupiti za njih. Sada smo vjerojatno na pomolu toga da postane opet tako vrijedna valuta kojom se stvarno može tržiti po svijetu. Što će nam Bitcoin kad imamo kakaovac, čije cijene u posljednjih 12 mjeseci rastu toliko brzo da nadmašuju kriptovalutu?